Poštovani gledatelji, uputili smo se danas na festival Zemlja vina. Četiri regionalne organizacije hrvatskih vinogradara i vinara, a među njima i Graševina Croatica, dobile su potpore Ministarstva poljoprivrede koji su im omogućile profesionalizaciju, a time i organizaciju hvale vrijednih manifestacija. Tako je Zemlja vina omogućila zainteresiranima promenadno kušanje vina i kulena Slavonije i Hrvatskog Podunavlja s naglaskom na kušanje graševine. Imamo ljude koji se sjećaju prije vremena kad smo imali graševinu. Rekao bi ono, jedna etiketa graševine, znači graševina kao takva. Ali ono što sada moramo reći, znači graševina od onih mladih vina koji se pojavljuju na tržištu prva, kada je već neki vinari su pri kraju sa svojim zalihama već proizvode, pa onda kroz kasnije berbe, pa predikatne berbe, izborne berbe, ledene berbe, rade se znači sada više varijacije. Imamo i penušce sada koje su, znači vinari su proširili svoj asortiman. Ove godine smo evo ponovo na ovom eventu predivnom, drago nam je da možemo sudjelovati. Predstavljamo se s našom premium linijom, znači Traminac vrhunski, Chardonnay vrhunski, vrhunska graševina i favorit današnjeg izlaganja nam je Velika berba iz 2011. Sve vas pozivamo kako u Esplanadu, tako u Ilok, dođite nam čim prije. Lijepo je vas vidjeti i lijepo je biti među ovakvim auditorijem. Ovdje se kušaju graševine. Graševina je jedna od najcjenjenijih hrvatskih sorata, nedovoljno još prepoznata, sorta koja ima veliki dijapazon, pa se od nje mogu raditi izvrsni pjenušci, raditi godišnja vina, vina koja će odležavati nekoliko godina, pa sve do visokih predikata, slatkih vina, ledenih berbi. Uz to, u Slavoniji i Baranji, koja je danas tema, itekako postoje izvrsna, fantastična premium crna vina, također pojedinih proizvođača. Ljudi još nisu naviknuti piti crna vina iz Slavonije. Tu su vina koja su iz Dalmacije u prvome planu. Sa ovim globalnim zatopljenjem crna vina u Slavoniji će dolaziti do sve većeg i većeg i kvalitetnijeg izražaja. I zaočekivati je da će se vinska industrija u budućnosti itekako fokusirati na crni sortiment. Mi se kao organizacija zovemo Graševina Croatica zato što nam je gro proizvodnje u tome, a naravno kao i svagdje, ono nije jedino graševina sorta koju ona je jako važna u našem asortimanu, ali od svih, da kažemo, pinoji, svi redom, chardonnay, pa razne zeleni silvanci, traminci koji su kod nas, crni asortiman koji je, rozeji se pojavljuju, znači isti crni sorti. Prema tome ovdje stvarno, ko god dođe na događaj Zemlja vina, moći će se upoznati zapravo sa cijelim spektrom proizvoda koji rade vinari u području Slavonije i Hrvatskog Podunavlja. Nalazimo se u Erdutskom vinogorju, Aljmaš. Radimo za sada kao mlada vinarija, radimo tri etikete. Sve tri etikete su napravljene od Pinot Noira. Imamo dvije znači etikete rozea, jedno kao pjenušavo vino napravljeno Charmat metodom. Imamo jedan prekrasan mirni znači roze od također Pinot Noira. I imamo jedan kuriozitet na tržištu, to je Blanc de Noir ili bijelo vino napravljeno od crnoga grožđa, crnoga pinoa. Kad bi ponovo birao zanimanje, unatoč svim poteškoćama koje prolazimo, jer ovdje nema puno novaca, ovdje se niko nije obogatio, ali u ovom poslu se sigurno može jako puno uživati, pogotovo ako ovaj posao volite, ako vas zanima, ako ste entuzijasta u ovom poslu, i mislim da bi teško izabrao bilo koje drugo zanimanje osim ovoga. Svako ko se osjeća kao ljubitelj vina, znači on će svakako tražiti uvijek nešto novo, nešto što može biti njemu inovativno, što može mu privući pažnju, pa ja pozivam da svi, ne samo ovaj događaj, nego bilo koji događaj pohode i da pronađu vina koje im najviše odgovaraju. A naravno, s druge strane, isto tako, oni koji imaju potrebu za većim količinama vina, trebaju pronaći vino koje je ono dovoljno dobre kvalitete ono i koje može odgovarati financijski za njihove potrebe. Prema tome, ovi događaj su prilika za kontakt sa vinarima i za razgovor. Zapravo, možda je onaj prvi razgovor da bi se kasnije našao, da dajemo dogovor oko nečeg što će im biti potrebe za kupnjom.